Htio bih i u svoje ime, drage aktivistkinje i aktivisti, prijateljice i prijatelji, pozdraviti vas danas ovdje. Moje ime je Nenad Zakošek, ja sam predsjednik Vijeća GONG-a. Moj prvi dodir s GONG-om je vjerojatno bio negdje ranih 2000-ih, ali od 2008. godine je uspostavljeno ovo tijelo, znači Vijeće GONG-a, upravo kao jedan dio transformacije i rasta i nekih promjena, dakle kao želja da se više vodi računa o strateškim nekim pitanjima. Tad sam bio, znači, u prvom sazivu Vijeća, prvo zamjenik, pa onda predsjednik Vijeća, danas sam opet, evo, predsjednik Vijeća. Evo, nekoliko napomena isto o tom putu koji je GONG prošao, ali više razmišljanja kamo idemo. GONG je, naravno, započeo svoj rad kao organizacija koja se prije svega bavila izborima, provedbom izbora, i ovi tisuće aktivista i promatrača su, naravno, prije svega prošli u razdoblju kad je izborno zakonodavstvo bilo drugačije i kada zapravo nije bilo više stranačkih izbornih biračkih odbora i kada je to promatranje, kad smo se morali boriti za to. Ja bih rekao, barem na tom području neke smo pomake dobili. Zapravo su se ti pomaci uglavnom događali kad je vlast bila slaba. Znači, kad god je vladajuća opcija na koncu došla u neku krizu, onda smo uspjevali progurati, naravno u suradnji sa još nekim drugim snagama političkim, neke promjene. Međutim, tu moramo reći, posao nije gotov. GONG se više ne bavi organizacijom promatranja izbora i omiljena optužba naših desnih pristaša je zašto troše tolike novce, a nema ih na izborima. Naš odgovor je naravno zato što smo uspjeli postići te neke promjene u organizaciji samih izbora, ali i dalje reagiramo na pritužbe građana, naravno dalje barem punktualno se bavimo i promatranjem. Međutim, ono što je GONG osobito na području izbornog zakonodavstva radio prošlih godina je da je zagovarao određena rješenja i dakle, to još uvijek ćemo zagovarati, ne samo naravno izbornog zakonodavstva, nego i referendumskog zakonodavstva. Prisjetite se samo da nije ukinut kvorum za referendum, na jedan sramotan način izmjenama Ustava, zapravo ni referendum o braku zapravo ne bi bio valjan, jel? Tako da su zapravo političke elite tu same sebi zapravo zamku napravile i nedvojbeno da ako, a GONG se zalaže za jednu ravnotežu i predstavničkih institucija i institucija direktne demokracije, međutim jedno i drugo mora biti uređeno, moraju postojati neki pragovi koji su važni da bi se direktno demokratski nešto odlučilo i osobito je važno naravno da jednaka pravila transparentnosti financiranja koje su međuno ipak uvelike, bez obzira što se to još uvijek može naravno pokušati zaobići, ali što se izbora tiče su ipak danas vrlo striktna pravila, međutim za referendume još uvijek nemamo nikakve zakonske pravila o financiranju kampanje. Organizacija koja se bavila izborima, postali smo jedna u širem smislu 2000-ih godina i onda osobito, ja bih rekao, možda u posljednjih 10 godina, jedna općenitija watchdog organizacija koja zapravo želi se baviti i načinom funkcioniranja vlasti, prije svega izvršne vlasti, zakonodavne vlasti i također na lokalnoj i regionalnoj razini, tako da je uvijek iznova GONG imao analize i izvješće o transparentnosti, recimo funkcioniranja općina i gradova i tu je isto zagovarao određene reforme. Znači, zagovaračka aktivnost, analitička aktivnost i obrazovna aktivnost. To me dovodi do te dileme koja na neki način već i Suzi upozorila na to. Znači, odnos da biste se bavili takvim, osobito recimo kompleksnim analizama ili recimo neke obrazovne programe razvili, morate imati određenu razinu profesionalnosti. Znači, to nije moguće samo ad hoc aktivizmom raditi, iz toga GONG je jednim dijelom tu transformaciju prošao i u pravcu jedne određene profesionalizacije. Naravno, morali smo voditi računa onda o pravilima, znači pisati projekte, javljati se na različite natječaje. To je naravno jedna isto opasna zamka koja se može tu stvoriti, međutim, opet ja bih rekao, odgovor je da se nikad ne zaboravi ravnoteža aktivizma i te profesionalizacije ili brige za organizaciju, i drugo je stvarno diversifikacija izvora financiranja. I dopustite samo jednu napomenu, mislim, ja bih rekao da i GONG pridonio tome da je Hrvatska razvila jedan transparentan, javni,
sustav potpora organizacijama civilnog društva koji je sada na udaru. Vidimo da je to u Rusiji i Mađarskoj u međuvremenu glavni problem koji je međuvremenu naravno su sve civilne udruge proglašene neprijateljskima i izdajicama i nije čudno da je i taj sustav javnih potpora za civilno društvo na udaru u Hrvatskoj. Vidjet ćemo koliko možemo sačuvati, uvijek ćemo se zalagati za to da postoje takvi mehanizmi, to nije nikakvo uhljebljivanje ili zloupotreba, nego upravo to način da se, dakle, za nekakve javna dobra dio proračunskih ili nekih drugih sredstava, nekih javnih sredstava izdvoji, ali naravno morat ćemo više raditi na razvijanju drugih izvora financiranja. To nas dovodi na koncu zapravo do dileme, na neki način koju je Suzi također spomenula, a to su koja je uloga građana u svemu tome. Mislim, ako građani na koncu se opredjele za autoritarne oblike vlasti, ako podrže demagoške ili manipulativne vođe, mislim, mi se možemo tome suprotstavljati, ali dakle, važno je da vodimo računa, dakle, o toj dinamici zagovaranja kojima zapravo moramo ponuditi argumente i da dobijemo većinu koja je demokratska, koja je tolerantna, koja se brine za ljudska prava. Ima jako puno razloga za brigu. Mislim, mi živimo danas u svijetu u kojem je Donald Trump američki predsjednik, u kojem države članice Europske unije tonu u autoritarne sustave ponovno, Mađarska već sasvim otvoreno, Poljska se pretvara u jednu svjetonazorski obojenu državu, ovaj s također autoritarnim tendencijama. Mislim, Hrvatska je, kao što svi znate, također taj izazov upoznala proteklih godina, prvo kao jedan masovni pokret, a onda i kao i neuspjelu vladu. I bez obzira što je ta vlada na koncu propala, ta opasnost i dalje tu. Znači, riječ je, moramo ozbiljno shvatiti strahove i nedaće socijalne probleme građana koji ih možda vode ka desnim populističkim odgovorima. Moramo se boriti za to da dobiju zapravo demokratske i slobodarske odgovore na to. Tu, naravno, moramo voditi također računa o tome da je danas, dakle, da su ti građani jednim dijelom angažirani i u udrugama koje, kao što je Suza rekla, izravno zagovaraju vrijednosti koje ograničavaju ljudska prava, koje su autoritarne, koje su antisekularne, koje su netolerantne. Kom će naravno težiti prije svega stvaranju koalicije, suradnje sa onim organizacijama koje su nam po vrijednostima bliske, ali moramo voditi računa o ovom okruženju, o činjenici, dakle, da smo suočeni sa izazovima vrlo agresivnim, koji su osobito, naravno, često baš na GONG usmjeravaju u svojim napadima, koji sebe također doživljavaju kao dio civilnog društva i neka im bude, neka to bude civilno društvo, ali za nas to nisu vrijednosti, dakle, to su izravne vrijednosti kojima se mi suprotstavljamo. Moram reći da, nažalost, ova neka, ja sam i istraživač, također društveno-znanstveni, i kada govorimo o, recimo, vrijednostnim orijentacijama mladih, evo, imali smo anketu uz prošle izbore i podaci su zabrinjavajući. Mislim, raste čak i kod mlade generacije broj onih koji su autoritarno orijentirani, koji su antisekularno orijentirani. U tom smislu možemo vidjeti, dakle, da ovaj naš mali udio koji smo imali u političkom obrazovanju je praktički nije uspio ništa promijeniti, a druge socijalizacijske agencije, znamo, od Katoličke crkve do same države i dakle, tih nastavnih programa koji su očito na neki način pripremili tu mladu generaciju za jednu takvu vrijednostnu orijentaciju. To je zabrinjavajuće i moramo se zalagati za uvođenje građanskog odgoja. To je danas jedan od važnih ciljeva GONG-a, znači, koje bi upravo promovirao ove vrijednosti za koje se mi zalažemo. Evo, ja bih, znači, s tom porukom da
također trebamo nekakvu tu našu depresiju ili strah od opasnosti koje u svom okruženju vidimo pretvoriti u energiju aktivističku, zagovaračku, u želju da zapravo stvaramo koalicije, da se povezujemo. Evo, u tom smislu želim nam svima danas jedan zanimljiv i uspješan dan i budimo ponosni što je GONG uspio preživjeti ovih 20 godina i želim nam da barem još toliko opstanemo. Živjeli!